Kažu da je kuća rupa bez dna. Isto tako kažu da kuća traži slugu, a stan gospodara. I da, to je tačno. Kuća i stan su dva različita načina života i podrazumijevaju različite obaveze. Stan je lakše održavati, manje su režije, postoji zajednička pričuva, infrastruktura je unaprijed riješena, ali ipak kuća je kraljica komfora, intimna zona i oaza sa vrtom. Ali čekajte, prije nego što se zamislite kako provodite vrijeme u vrtu dok se djeca igraju na ljuljaškama, miris roštilja, trebate biti svjesni da životu u kući prethodi naporan i dugotrajan proces njezine gradnje. U ovom videu ću pokušati da vam djelimično pokažem i objasnim kako je trajao proces našeg projekta izgradnje kuće. Kupovinu zemljišta i njegovu papirologiju ćemo preskočiti jer to je još jedna priča za sebe. Sve to sa ciljem da nekome olakšamo niz informacija koje su i nama također bile potrebne. Moram da napomenem, iako ćete saznati neke informacije, morate da budete svjesni da po pitanju svega spomenutog u videu, materijala i same izgradnje nigdje nije ista. U ovom slučaju mi smo se odlučili na izgradnju kuće na dva sprata. Ukupna veličina kuće iznosi 180 kvadrata. Jedan od najtežih izazova za većinu stanovnika Bosne i Hercegovine i šire jeste trajno rješavanje stambenog pitanja. Kupovina stana ili izgradnja kuće su odluke koje se otplaćuju godinama, vremenom, energijom, živcima i prije svega novcem. Gradnja kuće je komplikovanija od kupovine stana, zbog činjenica da morate kupiti plac osim ako ga već niste imali, dobiti sve potrebne građevinske i druge dozvole i regulisati priključke, struja, voda itd. Gradnju morate organizovati sami ili angažovati građevinsku firmu. A kada se kuća pokrije, avantura tek počinje, jer unutrašnji radovi također iziskuju vrijeme, materijal i novac. Ali na kraju krajeva i stan i kuća imaju svoje prednosti. Ono zbog čega smo se mi odlučili na izgradnju kuće je prednost postepene izgradnje bez dizanja velikih kredita. U svojoj kući imaš mir i rahatluk, nemaš problem za parkiranje, dobiješ ostavu za skije, sanke, biciklo itd. Dobiješ baštu gdje ti se djeca na miru mogu igrati. I ono najvažnije na kraju, kafa i rošti u svojoj bašti, neprocjenjivo. Možeš vikati, lupati, paliti usisivač u ponoć, a da ne misliš smeta li to susjedima iznad ili ispod tebe. Kuću nije lako napraviti, ali vrijedi. Međutim, uvijek će biti podjednako dobrih razloga i za stan i za kuću. Kod kuće nemaš komšiju ispod iznad, imaš svoju baštu. A u stanu imaš minimalno ulaganje jer nemaš krov, nemaš fasadu, nemaš ugalj i drvo itd. Prvo i osnovno pravilo glasi: odredite budžet i nađite arhitekta. Arhitektu što detaljnije opišite kakav stil kuće želite ili još bolje da imate vaš zamišljeni projekat na papiru otprilike, kao što smo i mi sami crtali, s tim da je na kraju arhitekt odradio komplet projekat po svim standardnim mjerama naravno. Pod broj 2. Skupiti svu potrebnu dokumentaciju. Traženje urbanističke saglasnosti u stvari je prvi korak koji daje odgovor na pitanja da li je na određenoj lokaciji uopće dozvoljeno građenje i ukoliko jeste, šta je sve potrebno da bi dobili dozvolu za gradnju. Svi ostali dokumenti se traže i prilažu u toku vođenja postupka ukoliko bude potrebno. Ono čega se sjećam je zemlja 1/1, ZK izvadak, to jest zemljišno-knjižni izvadak, u praksi često nazivan vlasnički list, predstavlja javnu ispravu kojom se dokazuje vlasništvo.
u našem slučaju i rudnička saglasnost s obzirom da se zemljište nalazi u rudarskom području, komunalna i vodovodna saglasnost, elektrosaglasnost, trajna pretvorba poljoprivrednog zemljišta u nepoljoprivredne svrhe, ovjeren projekat kuće od strane registrovanog arhitekte. Nakon što smo to prikupili, prije izdavanja urbanističke saglasnosti i građevinske dozvole, na teren nam je došla komisija i poljoprivredni inspektor da bi ustanovili pitanje vodovoda, kanalizacije, električne energije, telekoma, vodne smjernice, udaljenost od puta i susjednih kuća, kuće koju smo prethodno zamjerili. Jedna velika napomena. Ako ste započeli već kopanje temelja, prije izlaska te komisije i inspektora, mogli biste da platite veliku novčanu kaznu za tu nelegalnu radnju. Nakon što bude ustanovljeno da ste temelj buduće kuće postavili na pravo mjesto i po svim zakonskim standardima, dobit ćete urbanističku i građevinsku saglasnost. Nakon što smo dobili urbanističku i građevinsku saglasnost, dužni smo obavijestiti zaduženu inspekciju da bi i oni došli i dali svoju saglasnost da gradnja može početi. Vrijeme čekanja obrade kompletne papirologije zavisi od različitih činjenica. Sljedeće što je na redu je ko će da gradi kuću, građevinska firma po principu ključ u ruke ili pouzdan majstor kojeg vi unajmite. Odlučili smo se na drugo, odnosno unajmili smo provjerenog majstora. Ipak je to kuća, velika investicija i budite sigurni ko vam gradi. Ako imate više vremena i niste mnogo zauzeti, imate priliku nakon što majstor napravi specifikaciju, sami uložiti novac i kupiti materijal. I usto, ako uzimate kod jedne firme, materijal možda imate velike novčane popuste na sav taj materijal za kuću. Temeljenje kuće je najvažnija faza u gradnji. Ispravni temelji znače sigurnost. Vrijednost objekta može biti ogromna. Uređenje može biti vrhunsko, ali ako se neki objekat nalazi na lošim temeljima, tada je gotovo bezvrijedan. Svi elementi objekta, pa čak i podrumski zidovi, mogu se obnoviti i izgraditi ponovno ako je potrebno, no temelji ne. Na temelju se ne štedi i ova faza ne podnosi promašaje. Nakon što smo obilježili teren, majstor je izvršio zadnju provjeru i pomjeranje temelja, da bi na kraju obilježili krečom mjesto gdje će mašina da vrši iskopavanje. Mašinom je iskopan i kanal okolo kuće za drenažu, kao zaštitu od vlage. Prije izlijevanja temelja su izvedene cijevi za odvode i kanalizaciju. Predlažemo vam da slikama zabilježite sve radnje na vašoj kući. Tačnije, sve ono što bi vam kasnije moglo praviti smetnju u bilo kakvim radovima oko kuće u budućnosti. Ono što možemo navesti sa sigurnošću, da koliko god kupite materijala i koliko god cifru dobijete za izgradnju jedne kuće, uvijek itekako računajte više. Čisto radi da se informišete. Ako ste se odlučili za izgradnju kuće, za naš temelj i prvu ploču površine 90 metara kvadratnih utrošeno je 32,25 metara kubnih gotovog betona i koštalo 4515 konvertibilnih maraka. Za drugu ploču i stepenište, kao i treću ploču, je utrošeno ukupno 24,5 metara kubnih gotovog betona. U pozadini se nalazi predračun cijele kuće, s tim da tu nije uračunata građa za krov sa lamperijom koja je koštala 2240 konvertibilnih maraka. Na predračunu se ne nalaze ni pijesak, šljunak, ekseri koji su se naknadno još puno puta da uzimali. Nije uračunata farba za lamperiju, nisu uračunate ni daske, a otišlo nam je 4 kubika, gredice za šalovanje također nisu uračunate. Nisu uračunata ni naknadna do uzimanja željeznih šipki i mreža, podupirači ili pulcevi za građevinu. Nama je trebalo ukupno 220 komada. Nije spomenut ni elektromaterijal i još mnogo drugih sitnica za koje ćete se uvjeriti kada počnete vašu avanturu izgradnje kuće. Konačan i tačan iznos ne možemo sa sigurnošću navesti.
ali ono što možemo otprilike na grubo reći je da ukupna cijena od temelja do krova sa majstorom bez papirologije kuće ukupne površine 180 metara kvadratnih iznosila oko 35.000 konvertibilnih maraka. Naglašavam, na grubo, ali sigurno ispod ove brojke nije išla. Za još videa različitog sadržaja pretplatite se i kliknite na zvonce.